sili slavi, prvi smo, plavi, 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 plavi. Bravo, dečki! Trostruki osvajači Autoskupa ove godine izgubili su naslov najboljega, ali vjerujem da će sljedeće godine se posebno potruditi da ponovno ovaj pehar uzmu u svojoj vitrini u Maksimicku. Četvrto mjesto, ali prije toga pozivam gospodina Nenada Črnka, predsjednika Hrvatskog nogometnog kluba Gorica i nadzornog odbora zajednice športskih udruga grada Velike Gorice, da preda nagradu za četvrto mjesto. A četvrto mjesto, naši stari sportski prijatelji koji su s nama od prve godine. Šturm iz Graca, Ostraj! Hoćemo li čuti i male Gracane? Evo i naše Hanse, dobro poklon! Ajmo čuti i male Gracane! Četvrto mjesto na glavnom turniru, više nego uzbudljivi ovoj završnici, eto, ispustili su treće mjesto. Pozivam gospodina Ivana Novosela, dopredsjednika nogometnog kluba Udarnik i nedavno izabranog predsjednika vijeća gradske četvrti Kurilovec, da dođe ovdje na pozornicu i uruči nagradu za treće mjesto. A treće mjesto osvaja momčad koja je po prvi puta na našem turniru. U razgovoru s roditeljima čuo sam sasvim sigurno ne i posljednji puta. Hrvatski nogometni klub Rijeka! Ko si sad ti, otkud skoro moja djevojka? A koji si ti i otkud ono tebe znam? Vidim sprema se dom, slovi ću te ako se s njom. Nećeš gledati film, da ti opis promeni.
Ajmo čuti male Riječane. 3, 4. Osvajaju u svojem premijernom nastupu na Alpa-skupu 3. mjesto. Vjerujem da su im apetiti porasli i da će sljedeće godine htjeti barem jednu stepenicu više. A ove godine na toj stepenici više jedan je klub iz naše najbliže okolice, klub u kojem trenira i igra veliki broj igrača i udarnika. No prije toga, prije nego što kažemo tko je bio drugi, pozivam gospodina Gorana Kovačića, predsjednika zajednice športskih udruga grada Velike Gorice, da uruči nagradu za drugo mjesto. A drugo mjesto je, Dragoj se spreman, možemo krenuti sad. Nogometni klub Lokomotiva Zagreb! Nikad nije otišao. Na nogometnu iznad Zagreba, na nebeskim ravnicama, jedna zvijezda samo za nas ja, čuvala svježno, plava vijeka sjećanja. Da li čuješ to i ja, tu gitaru trina ja, iako nema čuješ glas, da u tomu matira bas. Na nogometnu iznad Zagreba, na nebeskim ravnicama, jedna zvijezda samo za vas ja, čuvala svježno, plava vijeka sjećanja. A kad ti vrijeme raduje, nikad ne bi plaćao. Ajmo čuti lako se! Gorane, to se još treba obaviti. Možda vam se čini da ovo malo predugo traje, vjerujte nije, čekamo da padne noć, a kad padne noć onda ćete nešto prekrasno vidjeti ovdje na plavom nebu iznad Kulivaca.